Pa Visoka poslovna škola Libertas je dio sustava sveučilišta Libertas, koji je jedno od već sad duže od desetljeća obrazovna institucija koja radi u Hrvatskoj. Mi smo visokoškolska institucija koja je preraslo u sveučilište koje ima 4 fakulteta i poslovnu školu. Ovog trenutka imamo gotovo 2000 studenta u našem sustavu, preko 100 stalno zaposlenih profesora, razvijamo nastavne centre koji rade na međunarodnoj suradnji u Dubrovniku, naravno imamo središte u Zagrebu i meni je izuzetno drago da uz inicijativu grada Poreča i gospodarstva Istre pokrećemo projekt visokoškolskog obrazovanja ovdje u gradu Poreču sa turističkim i hotelskim menadžmentom, smjerom koji ako igdje ima smisla da se razvija, gdje ne samo da donosi znanja, nego i preuzima lokalna znanja koji su izvanredna znanja istarskih hotelskih turističkih radnika su fantastična i mislim da to možemo čak upotrijebiti i u nekakve projekte izvan Hrvatske. Tako da vjerujem da sinergijom domaćeg gospodarstva, istarskog grada Poreča, znanosti, da možemo i da hoćemo raditi jedan kvalitetan projekt koji prije svega daje operativna i kvalitetna znanja studentima i da ti naši studenti onda postaju kompetitivni na tržištu radne snage, što je ključ svima nama. U strategiji razvoja hrvatskog turizma se je nedovoljna kvalificiranost kadrova na svim razinama pokazala kao ključni problemi, ograničavajući faktor u dosezanju tih rezultata. U Poreču, odnosno odluka je bila da se ta škola dogodi u Istri, a nakon što smo donijeti odluka da u Istri, koja je trećinu hrvatskog turizma i prometa, logički je bilo da se dogodi u Poreču, u kojem su dvije vodeće hrvatske tvrtke, Valamar i Plava Laguna.